Evo, uspjeli smo napraviti još jedno izdanje Kvarnerskog festivala mora i pomorske tradicije Fiumare 2024. godine. Jedan novitet u svemu ovom je bila konferencija, odnosno prva hrvatska konferencija vezana uz očuvanje i revitalizaciju pomorske baštine u Hrvatskoj. Dakle, skupili smo s jedne strane naša iskustva s Kvarnera i Istre, ali sa čitave obale Jadrana dvodnevna konferencija koja je polučila lijepe rezultate. Dakle, svi skupa smo čuli i vidjeli što su napravili u ovih zadnjih 10-15 godina u cijeloj Hrvatskoj. Možemo biti ponosni na to što smo na neki način mi i jedan dio toga sve pokrenuli. Ja uvijek kažem, ništa od nas nije počelo i ništa s nama neće završiti, ali je činjenica da smo 2009. godine na sajmu nautike u Rijeci napravili jedan okrugli stol gdje smo postavili tu neku našu misiju, viziju i koja se kasnije počela realizirati. Od toga da smo 2011. već napravili festival Oživimo mrtvi kanal. Nakon toga 2012. Fiumare, 2012. smo bili u Brestu gdje se vidjela naša vidljivost, a sve smo to na neki način stavili u taj program. I onda srećom su došli projekti. Dakle, 2015. Mala barka, nakon toga Mala barka 2, Arka Adriatica i Adriatic Prom Tour, gdje smo uspjeli na neki način realizirati te stvari vezano uz obrove, vezano uz manifestacije, vezano uz akademiju tradicijskih pomorskih zanata. Posebno je važna akademija vezana uz tradicijsku brodogradnju, jer ako izgubimo taj zanat, izgubili smo sve. Zapravo nema obnove, nema gradnje novih barki. U tim obnovama nismo samo radili ono što je vezano za samu obnovu, nego smo sve to dokumentirali, napravili nacrte, tehničke opise i tu se zahvaljujem i Pomorskom fakultetu i Tehničkom fakultetu u Rijeci. Evo, moram spomenuti našega kolegu, nedavno preminulog, i zaista mu hvala na svemu što je napravio i veliki smo pretrpili gubitak s njim, to je profesor Roko Dehala, koji je bio s nama u svim tim programima i projektima. Napravili smo jednu novu barku gdje smo vrlo ponosni kroz tu akademiju sa tehničkom školom u Rijeci, odnosno sa brodogradnjom, smjerom brodogradnje, gdje su učenici zapravo radili novu barku uz našeg meštra Lorisa Rubinića i Josipa Rubinića, naša dva meštra. Dakle, gdje smo opremili radionu tehničke škole kroz te projekte, ali dakle, ova konferencija je zapravo pokazala da moramo više raditi zajedno, da su to sinergijski učenici koji su zaista polučili rezultate. S druge strane, ponosni smo da smo mi na neki način svjetionik u svemu tome. Evo, danas je Fiumare završava, dakle imali smo onaj klasiku, isto barke na korzu, imali smo radionice tradicijskih pomorskih vještina za najmlađe, što je vrlo važno. Danas smo ovdje jedrili i veslali sa najmlađima, imali smo radionice Prirodoslovnog muzeja, Pomorskog muzeja, muzeja grada Rijeke i isto tako Gradske knjižnice Rijeka. Naime, mi smo na neki način kroz Fiumare na 20 lokacija u Rijeci, preko 20 vanjskih suradnika, odnosno institucija koje su nam se pridružile, i to je taj dobitak, jer ljudi čine razliku i to je ta sinergija koja onda postavlja rezultate. Imali smo malo problema sa meteorologijom, ali na to nažalost ne možemo utjecati, pa smo neke programe morali premještati. Ali evo, danas je sve skupa završilo sa regatom tradicijskih barki u Riječkoj luci, gdje se okupio značajan broj barki, gdje smo mogli vidjeti sve barke, tipove barki Kvarnera i Istre, od rovinjske batane, kvarnerskog guca, nekakvih klasičnih guceva, gajete, leut je bio danas ovdje, tratarice iz Mošćeničke Drage, sve vrste tradicijskih jedara, i ovi ljudi koji su ovdje bili danas s nama, je unatoč vremenu, su zaista mogli uživati. Također, ovi ljudi koji su danas jedrili, hajmo reći, u teškim uvjetima, dakle, padala je kiša, ali to su ljudi od mora i hvala njim svima na tome.
Ono što moramo posebno zahvaliti je jedno, s jedne strane organizaciji i ovi koji nas podupiru, dakle Primorsko-goranskoj županiji, gradu Rijeci, Turističkoj zajednici Kvarnera, Turističkoj zajednici Rijeke i Lučkoj upravi Rijeka, ali ono što moram zaista zahvaliti je tim ljudima koji su tu s nama, koji su došli, koji baštine te barke i koji su zapravo na taj način pokazali tu vještinu, jer je to nematerijalna baština koju ne smijemo izgubiti, a s druge strane moramo kroz pa i ovaj festival i ovo sve što radimo kroz ovih zadnjih 15 godina zapravo veličamo taj naš jedan dio identiteta, a to je zasigurno pomorski identitet.